Evo Marko, večeras je Evergreen pun fotografija i pun ljudi. Ja se trenutačno nalazim, naravno opet u zanimljivom društvu, dvije mlade dame. Ujedno su one također i umjetnice, odnosno fotografkinje ovih svojih dijela večerašnje izložbe pod nazivom Le Photo Show. One su Lidija i Tea. Dobra večer. Evo, za početak nam kažete, je li ovo vaša prva izložba i kakvi su naravno dojmovi? Jes, prva mi izložba i osjećam se stvarno uzbuđeno i sve je pozitivno, ja stvarno super osjećam. Je li ovo vaša prva izložba ili? Nije večeras moja prva izložba. Izlagala sam prije u Zagrebu dok sam se bavila analognom fotografijom. Ovo je moje okušanje u digitalnoj fotografiji. U Zagrebu tijekom studiranja sam upoznala kolegicu Teu Kvesić dok smo izrađivali fotografije u Pravnoj komori, dok smo radili sa analognom fotografijom koja ima naravno svojih čari, taj sami proces izrade fotografija kada ne znamo što nas u biti čeka nakon što se svjetlo upali. Kako biste vi opisali svoj stil? Moj stil, pa imam dosta gledam detalje pored kojih često puta prođemo samo i ne zapazimo ih. Igra svjetla i sjene. Obožavam kontraste, kako svjetlost prolazi kroz određene dijelove. Tea, kaži nam, u čemu ti pronalaziš inspiraciju onda kad je baš i nema? Iz svakodnevnog života. Znači, ljudi najviše, iz faca, iz očiju, usne, detalji tijela, sjene, doslovno sve. Čita svijet i svakodnevni život. Koji su tvoji daljni planovi? Gdje možemo pronaći tvoje fotografije? Moji daljni planovi su da se poboljšam u fotografiji, jer nisam odavno u ovome, i da se poboljšam i u Photoshopu, naravno, i ostalim izradi slika. A moje fotografije možete naći na stranici 500pix pod nazivom Tea. Dobro, hvala puno. Evo, kaži nam također, gdje tvoje fotografije možemo pronaći? Moje fotografije su inače i na online, na stranici Facebooka Fotola. Hvala vam puno i sretno dalje. Evo, toliko za večeras iz Čitluka. Lijep pozdrav!